βλέπω τον κόμμα του λόγου του λεφτή. Na nebesima svet seme tvoje dođi kraljevstvo tvoje budi volja tvoja kako na nebu tak koji jesi na nebesima, sve ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen.